Zašto si došla na demo fest? Zato što volim rock and roll. Najviše zbog demo bendova. Volim slušati nove Nade. Došao sam u posjet zbog Zubara. Sviđa mi se program i slobodno vreme. Pa ja sam prvi put ovdje, radovao sam se unaprijed već par mjeseci što ću doći, dolazim ovdje kod prijatelja. Ovo nam je prvi put, mislim da će mi se svidjeti. Nijedan nisam propustio i super stvar. Zašto voliš demo fest? Zato što je domaći i zato što je najbolji. Odakle ste došli? Frankfurta. Zbog čega ste na festivalu ovom, što vam se dopada? Hladno pivo, Mando Diao, Sisters of Mercy. A najviše zbog bendova, zbog natjecanja. Probovasnici, Sister of Mercy, inače grupa koju sam slušala u svoje mladosti, ja. Pa zbog hladnog piva najviše. O, baš Bomba je Štampa me interesuje, pošto nisam nikada ovaj njih pogledao, pa njih, a i svi ostali su super, nema što. Najviše zbog Sisters of Mercy, a i da vidim ove novije bende. Odakle si došao? Iz Kalmarik. Nemam ja ništa za reći. Pa dopada mi se mogućnost da se mladi demo bendovi afirmišu, dopada mi se takav događaj u gradu Banja Luka, mogućnost da se mladi ljudi zabave, da predstavimo grad u najboljem svijetu. Svake godine kako postoji demo fest, da. I ovaj sam koji... Sam novog člana, sad njegov vodimo. Znači, i on je tu. Jesi iz Banja Luke? Nisam, iz Lukavca sam. I došla si Maksu zbog demo festa? Maksu. Pa mislim da je prilično unikatan demo fest, zato što je najveći festival demo bendova, tako da ne mogu ga baš porediti i svrstavati ono sa nekim drugim festivalima, ali definitivno jedan biser koji ima Banja Luka, tako da ga trebamo čuvati, ono, to je to. Kako ti čini demo fest? I zašto si ovdje? Nema pojma. Panika, ja neću da panika uhvatla. Samo dve rečenice, on će ići su ovdje super. Voliš li demo fest? Volim, strašno. Baš voliš? Da, i zbog baš čega volim. Prvenstveno zbog brata svog. Mislim, on se ipak takmiči. A koji dio demo festa ti je inače najdraži? Pa, takmičarski. Dolaziš svake godine? Svake godine smo tu. Vidiš da se odgovorila.